Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Ovo je emisija Naše ljeto. U Tomislavgradu su u petak počeli dani Svetog Nikole Tavelića koji se slavi druge nedjelje u srpnju. Manifestacija i ove godine nudi mnoštvo vjerskih, kulturnih i sportskih događanja, a večerašnja emisija posvećena je upravo njima, ali Tomislavgradu općenito. Dobro večer naravno svim gledateljima. Meni je veliko zadovoljstvo biti opet nakon prve emisije Našeg ljeta. Također. S kolegicom Anom. Treći tjedan, moja šesta emisija, druga s kolegicom Anom i stolica moja zelena standardna na ovoj poziciji. Posebno mi je drago što ću osobno naučiti nešto više o Tomislavgradu. Jesi ti bio kad u Tomislavgradu? Par puta. Dobro, to ćemo ispraviti. Sad ćeš češće malo dolaziti. Imaš kolegice gore. Imamo kolegice gore, ispravit ćemo to. A dragi gledatelji, pogledajte što nas očekuje u večerašnjoj emisiji. U sklopu manifestacije Dani Svetog Nikole Tavelića u petak će se održati utrka Tomislavgradskim ulicama. U studiju Naše TV gosti su organizatori Krešimir Sliško i Krešimir Parlov. Snimanje filma o Hajduku Mijatu Tomiću punom je jeku. Kad možemo očekivati premijeru, ali kako se mladi Duvnjaci snalaze u glumačkim vodama, ispričat će nam Mara Perić i Frano Baković. Marijana Dukić, dizajnerica iz Tomislavgrada, predstavit će zanimljive i unikatne torbice koje sama izrađuje. Uživo smo u Tomislavgradu gdje ćemo predstaviti manifestaciju Dani Svetog Nikole Tavelića, a u studiju će nas zabavljati članovi popularnog tomislavgradskog benda Afrodita. Znači, vidjeli smo što možete očekivati u večerašnjoj emisiji, a također ste vidjeli špicu naše nagradne igre. Vratilo se Europsko prvenstvo, vratila se i naša nagradna igra. Vrijedni sponzori, Hercegovačka pivovara, opet dijeli jedan lijepi poklon paket za sve vas koji želite pogoditi rezultat večerašnje utakmice. Ali za sve uzraste, nije samo pivo, ima i za one najmlađe nešto. Nije samo pivo, ako ne volite pivo, ima unutra svega. Nazovite nas, broj telefona ispisan na ekranu, 036-382-200, je li tako, tako Ana? Tako je. Prognozirajte utakmicu Vels Portugal, zanimljivo polufinale, neočekivano polufinale, a onoga tko pogodi, a bilo je već dobitnika, nagrađujemo naravno s vrijednim paketom. Evo, tako je, Marko. Otvorene su linije. Da, mi idemo odmah slikom u Tomislavgrad. Tamo nas čeka još jedna duvanjka, točnije šujička, Maja Pašalić. Majo, nalaziš se na jednoj neobičnoj lokaciji za live uključenja koja je na samom ulazu u grad. Koji je razlog? Tako je, Ana, evo, napokon smo stigli do našeg Tomislavgrada. Ja se nalazim na Duvnjacima poznatom kružnom toku koji je odnedavno poprimio i novi izgled. Naime, ovdje su postavljena dva bika u prirodnoj veličini izgrađena od tvrde plastike. Ovi bikovi, kao što možete vidjeti iza mojih leđa, djelo su akademskog duvanjskog umjetnika Vinka Bagarića koji je, nažalost, preminuo ove godine, pa se njegova obitelj odlučila ove bikove pokloniti vlastitom gradu. Duvanjski kraj od davnina je poznat kao stočarski kraj, pa i ovi bikovi iza mojih leđa na neki način simboliziraju, možemo reći, i duvanjsku povijest. Ovdje su postavljeni prije nekoliko dana u sklopu 10-dnevne manifestacije Dani Svetog Nikole Tavelića, a više o tome reći ću vam u svom idućem javljanju. Moram priznati da se vidi da je kolegica na domaćem terenu, a mi se vraćamo u studio. Ana ima glazbene goste. Tako je, za dobru glazbu u večerašnjoj emisiji pobrinut će se članovi benda Afrodita, odnosno mali dio. Oni su Ante Skočubušić Skočo i Rojland Jurić Roki. Dobro vam večer, dobro nam došli. Dobro večer, pozdrav svima u studiju režiji, naravno vašim gledateljima i našim. Evo, Roki, krenut ću s tobom. Afrodita, mogu slobodno tako reći najdugovječniji bend u Tomislavgradu. Od 95. ako se ne varam, poslije, doduše s nekim malim izmjenama u sastavu. Evo, koja je vaša tajna? Tajna opstanka? Pa nema tu neke tajne, mislim, tu je se dosta članova. Tako, Jana, promijeno, evo, Ali u zadnjih 10 godina mi sviramo, dakle, u ovom sastavu. Kao prvo, dobri smo prijatelji, družimo se, znači, izvan svirki i, naravno, poštujemo jedne druge i to je sigurno tajna. Skočo će nam kazati tko čini današnju Afroditu. Pa, 10 godina smo u ovome sastavu. Znači ja i Roki, Ivo Parlov Rabuvljema, Kristina
pjevačica i imamo sada Davora Lalića iz Kreševa. On je s nama, ima pola godine, zato što nam je ovaj naš kolega Ilija Mladina se oženio i otišao u Švicarsku. Roki, kakav repertoar najčešće izvodite? Pa u biti sviramo sve i svašta, ali najviše volimo svirati rok i nama je najdraže svirati rokerske gaže. Ali pošto radimo i svadbe i sve normalno, onda sviramo sve i svašta. Hoće li biti ovog ljeta puno svadbi, imate li već to govoreno? Biće koji svake godine, znači kakva je u nas situacija, uvijek je 8. mjesec popunjen, koji naravno i kod naših kolega, uglavnom, ima svadbi dosta. Posla ima. Hvala. Dobro, lijepo je da je tako. Vi ste Skoč objavili i jedan album, ako se ne varam, 8 autorskih pjesama i 2 obrade. Kakve su bile reakcije publike? Pa dobra su reakcija, nego nismo mi puno oko albuma imali vremena tada se zabaviti, jer tada smo tamo svirali sa Bebekom po Americi, po Švicarskoj, Austriji, Njemačkoj i tako. Onda smo ga malo dali u zaborav. Planirate li možda neke nove pjesme? Pa planiramo. Dotaknut ćemo se malo i te vaše turneje s Bebekom. Kako je iskustvo to bilo? Pa, kao prvo, bilo je prekrasno iskustvo. Vidjeli smo ono velike gradove koje smo gledali samo na filmovima i televiziji. Pa ne znam kako to opisati, stvarno jedno nevjerovatno iskustvo, sigurno ne bi nikad ni otišli da nam nije bilo takve prilike. Da, vi ste osim s Bebekom nastupali još s nekim poznatim glazbenicima, Skoču, evo, možeš nam ti otkriti. Bili smo sa Thompsonom, sa Lukom Mižetićem, sa Ivanom Mikulićem. S njim ste snimali spot, ako se ne varam. Pa i sada smo njegov pratijeći bend, samo eto. Kad on ima gažu, ima posle. Mi ga pratimo. Eto. Dobro. Bebekom isto sad sviramo 24.7. u Livnu, isto koncert za sve to. Super. Dobro, što večera svirate? Osvirat ćemo neke laganice, uglavnom čućete. Koja je prva pjesma? Prva pjesma u Bebeka, Idu dani. Super, izvolite. Idu dani, život prolazi. Sunce sine, pa se ugasi. Ostalo je tako malo. Znam da nikom nije stalo, kao što je tebi do mene. Oku nema ničega, čak mi nada nije ostala, samo želja još me mine, odnese me u planine, tamo smo se nekad voljeli. Idu dani, lete godine, nemoj nikad žalit zbog mene. Sve sam u životu dao, za ljepotu i za lutanje. Zalutanje. Idu dani, život prolazi. Sunce sine, pa se ugasi. Ostalo je tako malo, znam da nikom nije stalo, kao što je tebi do mene. Idu dani, lete godine, nemoj nikad žalit zbog mene.
Bravo. To je bilo odlično. Rebek je sigurno zadovoljan sa ovako sjajnom ekipom oko sebe. A red je najaviti i naše prve večerašnje goste. Zadovoljstvo mi je u studiju pozdraviti Krešimira Parlova. Dobro večer, dobro nam došli. Dobro večer. Dobro večer, hvala na pozivu i lijep pozdrav vašim gledateljima naše TV, a posebno gledateljice. Hvala vam u njihovo ime. Vi ste član atletskog kluba Puls. Tako je. Dakle, dolazimo iz Tomislavgrada, kao što ste rekli. Atletski klub osnovani u prosincu 2014. godine i odtad djelujemo i sudjelujemo na utrkama i prije toga diljem Bosne i Hercegovine, Hrvatske, a i čak i evropskih zemalja. Odlično. A s moje desne strane također član atletskog kluba Puls iz Tomislavgrada, gospodin Krešimir Sliško. Dobro večer i vama. Dobro večer. Dobro večer i vama. I pozdrav gledateljicama. Gledateljicama i gledateljima. A posebno trkačima. Dobro, evo u petak, dakle u sklopu proslave Dana Svetog Nikole i Tavelića, u petak u 19.30, ako se ne varam, bit će utrka Duvanjska desetka. Je li sve spremno? Sve je spremno. Još pojedine detalje ovako malo pripremiti, isklesati i to je to. Što je to Duvanjska desetka? Da pojasnimo malo ljudima koji nisu upućeni. Da, to je ulična utrka na 10 km. Uh-huh. Znači u ulicama Tomislavgrada, preuređenim. Trče se dva kruga od 5 km, ista je staza, glavnim ulicama. Trči se u dvije kategorije, apsolutno muška kategorija i apsolutno ženska kategorija, te najbrži dubnjak i najbrža dubnjanka. Znači, za svakoga po nešto ima dovoljno nagrada. Važno je istaknuti da je to već treća po redu, mm-hmm, Duvanjska desetka, koja se, može to reći, već tradicionalna, organizira u okviru manifestacije Dan Nikole Tavelića, kao što si Jana spomenula. Mm-hmm. Dakle, i službeno smo u programu samim time i podržani kako od općine Tomislavgrada i time i Franjevačkog samostana, dakle Franjevaca, koji među ostalim dođu navijati i glavna su navijačka atrakcija u habitima. Čak njima je dozvoljeno čak i baklje za palke. Sada je privilegija. Kao što je predsjednik istaknuo, trči se u dužini od 10 km. Uglavnom imamo... Koja je ruta, Kreš? Dakle, start je općine Tomislavgrad i dakle, ove godine se trči novo uređenim cestama Tomislavgrada. Mm-hmm. Koje su djelomično radi toga uređene. Nije djelomično, ja mislim da je to glavni razlog što ipak je Duvanjske desetke, tako da manja je potrošnja i patika i svega ostalo. Dakle, onda se ide uglavnom, sad da tu možda vaši gledatelji ne znaju, sad da ne napravimo ulice, mm-hmm, i nema svrhe, uglavnom se trče dva kruga po gradu, manje više centrom grada. Eto, imat ćete prigodu baciti pogled i na povijesne znamenitosti našeg grada, vi koji se odlučite trčati. I pozivam ovim putem sve koji se nečekali iz susjednih gradova, recimo iz Posušja, Livna, pa i ostalih bosansko-hercegovačkih gradova, mislim da je vrijeme idealno. Start utrke je u 19:30. Ne treba se posebno prijaviti. Ili treba? Upućujem na službene stranice na Facebooku, imamo kluba, vidite, prijaviti se mogu i mailom, točno je naveden mail, ali mi primamo prijave na sam dan utrke, samo na vrijeme, barem da do sat vremena prije utrke nek se prijave. A koliko sad ima prijavljenih? 15, ne znamo još točno, ali očekujemo preko 60 natjecatelja. I još smo osigurali smo sigurno kvalitetnu okrepu, tako da trkači koji potroše te kalorije će imati adekvatnu nadoknadu odmah poslije utrke, a poslije toga i bogata večera, zato što se pobrali naši sponzori. Ovim putem i zahvaljujem. Nastavit ćemo mi i dalje o ovoj temi. Idemo opet do Tomislavgrada. Tamo je i naša kolegica Anita Bilješko, koja će nam predstaviti ovogodišnji program Dani Svetog Nikole Tavelića. Anita. Tako je, Ana. Pa evo, Dani Svetoga Nikole Tavelića započeli su 1. srpnja i trajeće do 10. srpnja. Upravo je u tijeku koncert Velikog crkvenog zbora i operne pjevačice Helene Mamić. Nešto više o samome svecu Nikoli Taveliću i njegovome značaju za ovaj kraj reći će nam Fravelimir Bagavac. Dobro večer.
Dobar večer, hvaljen Isus i Marija, pozdrav vama i svim gledateljima naše televizije. Evo, pa kažite nam koliko je Nikola Tavelić bio značajan za ovaj kraj? Ova crkva, spomen bazilika, ona je 2011. posvećena, do tada nije bila posvećena službeno svetom Nikoli Taveliću. Do tada je bila posvećena slavenskim apostolima Čirilu i Metodu. A od 2011. kad ju je posvetio biskup Ratko Perić, tada je promijenjen patron crkve i posvećena u čast prvom hrvatskom svecu, svetom Nikolu Taveliću, koji je bio misionar u Bosni. I evo, budući da je ova crkva građena kao tisuća obljetnica krunjena kralja Tomislava na Duvanjskom polju, ova veličanstvena spomen bazilika, i onda evo se razmišljalo kome će se ta bazilika posvetiti. Tada još kad se ona počela graditi, naravno nije bio proglašen svetim, sveti Nikola Tavelić. Kad je on bio proglašen, već tada fratri su razmišljali o tome evo da njemu u čast bude posvećena ova bazilika. I to se, Bogu hvala, i ostvarilo 2011. godine. Evo, rekao sam već prije da je tada posvećena crkva u njemu u čast. Znamo da su evo mnogi mještani ovoga kraja nažalost iselili ili rade u drugim državama, pa dolaze li oni svi onda za ove dane tu? Pa da, dolaze u mjesecu srpnju, evo kada mi slavimo u drugu nedjelju u srpnju svetog Nikolu Tavelića, a isto tako dolaze evo i u oči Gospojne, jer je još jedna župa, Duvanjska velika seonica, kada je velika fešta, patron te župe, i tada isto tako ljudi dolaze. Znači u 7. mjesecu kad se slavi sveti Nikola Tavelić i u 8. mjesecu oko Gospojne. Tada velika većina naših ljudi koji rade u inozemstvu, evo vrlo rado dolaze u svoj rodni kraj. Fra Velimire, hvala vam lijepa na razgovoru, a sada će nam nešto o samoj manifestaciji reći Danijela Papić, organizatorica ovoga. Dobra večer. Dobra večer, pozdrav vama i svim gledateljima naše TV. Pa evo, predstavite nam ukratko ovu manifestaciju. Evo, kazala sam da je započela 1. srpnja. Što je sve bilo i što možemo očekivati? Pa evo, ova manifestacija je duhovnog i kulturnog karaktera. Traje 10 dana. Počela je 1. srpnja sa izložbom našeg akademskog slikara Ante Vraovca u galeriji. Zatim smo imali klape, odnosno koncert klapa. Imali smo izbor Hrvatice u narodnoj nošnji, najljepše Hrvatice izvan Republike Hrvatske u narodnoj nošnji. Predstavu Otirač, evo upravo se sada završava koncert operne pjevačice Helene Mamić. To je taj kulturni dio koji smo pripremili. Zatim sutra imamo ovdje kao smotru folklora, jednu vrstu smotru folklora, bit će puno kudova. U petak imamo Duvanjsku desetku, znači ima i sportskog i uglavnom raznovrsan je program. A svaku večer, evo to je Velimirov inače dio bio, svaku večer je misa uočnica u 18 sati i pomogli su nam župnici iz drugih župa, ali i misno slavlje, glavna proslava je u nedjelju 10. srpnja i pozivam sve ljude i bit će procesija ovdje i sa kipom svetog Nikole Tavelića i onda će biti misno slavlje, ali evo možda Velimir može reći par riječi ko je taj uzvanik, odnosno ko će govoriti misu i ko nam je sve pomogao oko ovog duhovnog dijela. Može, svakako. Hvala vam lijepa. Hvala vam. Evo, fra Velimire, tko je sve pomogao oko ovog duhovnog dijela? Pa evo, oko ovog duhovnog dijela, ove godine odlučili smo da devetnicu predvode naši fratri iz Hercegovine, uglavnom mlađi fratri. Do sad su devetnice predvodili različiti propovjednici iz Bosne i Hercegovine, iz Republike Hrvatske. Pa smo evo, ove godine, kako rekoh malo prije, odlučili da pozovemo naše mlađe fratre koji nisu do sad nastupali u Tomislavgradu da ovdje predvode svetu misu i upute prigodnu propovijed. Ove godine, budući da je izvanredna godina milosrđa, naša crkva je proglašena jubilejskom crkvom, oprosnom crkvom, za temu smo zadali propovjednicima da propovijedaju o tjelesnim i duhovnim dijelima milosrđa. Rekao sam, to su evo sada ne bi po imenu nabrajao sve fratre, a glavnu svetu misu predvodit će u nedjelju, ako Bog da, dubrovački biskup Monsignor Mate Uzinić. Prije svete mise, običaj ovdje, evo, to je već postalo tradicija u
idemo kroz grad u procesi sa ekipom Svetog Nikole Tavelića. Ove godine malo nam se grad radi, uređuje i Bogu hvala, zahvalni smo za to. Pa se nadamo evo, da će te ulice biti gotove kojim inače prolazimo, da i ove godine u procesi prođemo kroz naš grad, da pjevamo, evo, da slavimo Gospodina i da na taj način posvjedočimo svoju vjeru Isusa Krista. Naravno, hvala vam puno na razgovoru. Evo, dragi gledatelji, ponavljamo kako je trenutno završio koncert operne pjevačice Helene Mamić. Mi ćemo se nešto kasnije ponovno javiti, nadamo se, sa gospođom Helenom Majić. Ana. Hvala ti, Anita. Mi nastavljamo dalje razgovarati o utrci Duvanjska desetka. Jesmo. Tako je. Anita je spomenula ulice, ako se smijem nadovezati. Pa kako će to točno izgledati? Ja sam prvo dobio sliku u glavi. Koliko bude stanovnika Tomislavgrada onako uz cestu dok svi trkači prolaze? Baš bude onako puna ulica. U večernjim satima Tomislavgrad je malo življi. Iz kafića ljudi izlaze i pozdravljaju trkače, a skupi se na startu i cilju veliki broj ljubitelja utrka i trčanja. Znači, tako da jedan bude lijepi prava, prizor, ljetna, jedan vrlo lijepi, utrka kroz grad. Da, vrlo lijepi sportski događaj koji prikupi veliku pozornost svih Tomislavgrađana. Moram priznati također da je i jedinstven. Ne sjećam se da neki drugi grad ima sličnu utrku na ovaj način. Da. Mislim da nema. Evo, možda vi znate. Nema baš ovako gradska utrka, ima ova memorijalna utrka od Pologa do Širokog Brijega, ali nema baš gradske utrka. Da, ali nema gradske. Ko je ove godine pobjedio na toj utrci? Karlo Sušlović, da. Znači iz Duva. Dakle, iz Tomislav Rada, poznati duvarski. Dobro. Krešo, evo imamo poziv, kažu iz režije. Halo, dobro večer. Dobar dan. Dobar dan. Tko je s nama? Julijan Jonć, Ljuti Dolac. Dobro. Evo, kažete, koji rezultat predviđate? Pa ja se nadam pobjedi Velsa 2-0 možda. 2-0 optimistično, ali Ljuti Dolac je uvijek bio popularan i poznat po nogometu, tako da ne sumnjam u njihovo znanje. Sretno vam. Mijenja. 2-1. Ipak ste malo oblažili. Dobro, hvala. Konačni rezultat kažete kolegama u režiji. Hvala vam puno na pozivu. Krešo, evo, 2014. kažu ključna za trkače u Tomislavgradu. Zašto? Da. Proljeće 2014. sve je krenulo spontano sa takozvanom i danas se zove Duvanjskom trkačkom ligom na inicijativu svestranog tomislavgradskog sportaša, triatlonca Igora Mandušića, koji nas je ovako, mogu slobodno reći, skupio na ulici. Ajmo se skupiti, trčati u ligu i kasnije formalizirati. Tako je nas 15-20 u početku krenulo na trčati dakle, tu ligu i s vremenom je se taj trend i popularnost trčanja rasla kako općenito na ligi, tako i među samom duvanjskom populacijom. Tako da već u proljeće ljeto bilježimo 70-ak trkača na ligi. Već tada pristižu prvi gosti na ligu i susjednih gradova. I to nas je sve ponukalo biti da nastupimo i van našeg grada na prvim polumaratonima i službenim utrkama. A na kraju je sve kulminiralo na Svetog Nikolu 6. prosinca, dakle 2014. formalnim osnivačkom skupštinom našeg kluba i odlučili smo da se zove AK Puls. I od tada eto, nastupamo na manje više svim poznatijim maratonima Bosni i Hercegovini, Hrvatskoj. Spomenuo sam da su naši članovi sudjelovali na nekim evropskim maratonima od Berlina, Minhena, Ljubljane i tako dalje. I zabilježili smo ili zabilježili su respektabilne rezultate. Ovdje bih izdvojio Vinka Slišku, među nama poznatije kao Pusu, koji je pobjednik najstarijeg bosansko-hercegovačkog polumaratona, takozvanog Šujičkog, koji se trči u relaciji od Kupresa do Šujice, obično prve subote u kolovozu. Dakle, on je prošlogodišnji pobjednik. Ja se nadam da će obraniti ove godine titulu. I također ima i zapažen rezultat na maratonu među boljim rezultatima, sa rezultatom mislim 2:52, što je respektabilan rezultat, da. S obzirom da je čovjeku koji radi težak fizički posao. Da. Ostali također imamo članova koji bilježe kvalitetne i sigurno zapažene rezultate na ovim natjecanjima. Evo iz režije najavljaju da imamo još jedan telefonski poziv. Halo, dobar dan.
Dobar dan. Ko je s nama? Mirko Marić. Mirko, odakle nas vi zovete? Širokog Brijega. Dobro, evo. Pozdrav za Široki Brijeg. Pozdrav za Široki Brijeg. Pozdrav tako je. Ima. Koji rezultat vi predviđate? 2-0 za Vels. 2-0 za Vels. I vi za Vels. Da. Ovo, pa svi su za Vels. Nešto je u zraku, opako. Ovaj. Dobro, zapisali smo. Hvala vam na prognozi. Anti-Portugal. Da, to tamo. Da. A moglo bi biti Portugal. Nije nešto sjajan ove godine. Gospodine Sliško, evo, Krešimir je nabrao uspjehe. Mene zanima... Ja bih samo nadodao da je ta duvanjska trkačka priča počela sasvim slučajno, spontano, znači tijekom odrađivanja jedne vikendske dužine. Naš četvorica trkača smo radili tu dužinu i tako malo uz aerobno trčanje, malo se zanijeli, pa ajmo osnivati klub, kako bi onda smo došli na ideju da osnujemo prvo trkačku ligu koja je polučila određene odlične rezultate i onda je to nastavak sam po sebi. Krajem godine napravili smo osnivačku skupštinu i sami klub. Članovi kluba, postoji li netko koji se baš profesionalno usmjerio ka trčanju ili su to ljudi kojima je trčanje onako usputna ljubav i hobi? Ili postoje ljudi koji zaista idu prema nekim rezultatima, ljudi, normalno, pa da ne kažem olimpijskim igrama u konačnici? To su ljudi rekreativci, znači koji su vole trčanje kao sport i koji su sasvim slučajno počeli trčati. Ja sam sasvim slučajno počeo trčati zato što sam imao visok tlak i onda sam počeo hodati. U početku nisam mogao trčati ni 100 metara. I jedne prilike se sasino potrko i... Od tada sam svaki dan dužinu od 100 metara povećavao na 200, tako da sam nakon mjesec dana istrčao kilometar i niko nije bio sretniji. Da, pa gdje će sin vidjeti bolje? I nakon 3 mjeseca onda sam istrčao i prvi polumaraton, a u svojoj 50. godini istrčao sam maraton u Ljubljani prošle godine. I jednostavno to su visoki rezultati, a nisam uopće bio svjestan da to mogu postići. Tako. A to, mislim da je to jako dobro pitanje, profesionalizam. Da ne, u našem slučaju je to zapravo daleko od toga, s obzirom da većina nas je to hobi. Iako, možda je bolje tako iako, u recimo, već imam mlađih trkača, već sam spomenuo evo, ovdje i Vinka, koji to su, gledajući ovako vremena koji se postižu na utrkama, dosta, kažem, respektabilni, kvalitetni rezultate. Sad to sa... baš profesionalni način života sa trenerom koji će se posvetiti i isplanirati sam program treninga i svega ostalog. Sigurno bi se postigli još bolji rezultati, ali mislim da u ovom vremenu gdje je samo, pogotovo u našoj državi, gdje je isključivo nogomet, eventualno košarka, ljudi mogu profesionalno živjeti od toga, tako da je to malo iluzorno očekivati. Dakle, to je više manje nama spoj, recimo, intencija osnivanja našeg kluba je upravo promidžba tog zdravog načina života, ali ne samo među nama trkačima. Nastavili smo i pokušali smo pokretanjem dječje lige i djecu uključiti u cijelu tu priču, među ostalim i organiziranje cross utrke za osnovne i srednje škole, što planiramo i ove jeseni početkom školske godine, jer smo svjesni koliko je važno upravo poticati na taj... Bitno je stvoriti naviku. Da, stvoriti kod mladi. Radim u prosvjeti, pa znam, vidim koliko su zapostavljeni, koliko ima čak i malo sati tjelesne kulture u tom školskom sustavu. Mi imamo još jedan telefonski poziv. Kažu nam iz režije. Halo, dobar dan. Dobar dan. Ko je s nama? Vinko. Vinko, odakle nas vi zovete? Široki. Širokog, da. A, vidiš moja, Ana, konkurencija, čerašnje teme. Vinko, kakav rezultat predviđate? 1-1. 1-1, evo ga, idemo polako prema i Portugalu. Zapisali smo, znači vi predviđate jednu tvrdu utakmicu kako je do sada bila svaka portugalska, što je logično, svaka je ostala neriješena. Hvala vam na javljanju, ostavite vaše podatke u režiji. Mi smo evo stigli, brzo nekako vrijeme prođe, stigli smo do kraja ovog razgovora. Evo možda još samo pozovite duvnjake da vam se pridruže. Dobro, da, baš brzo tema je još, moglo bi se samo
Dakle, o sportskim temama, kao malo da idemo šire. Ovo je bio više sprint nego maraton. Pa, e pa, dobro ste to rekli. Dobro, jedno, možda i jednu maratonsku emisiju ovome. Da. Evo, iskoristit ću na kraju prigodu pozvati sve duvnjake, da dođu onih koji misle, još se neće i hoće li trčati, da, ako nisu ozlijeđeni, poput mene, da otrče. A ostale pozivam da dođu navijati, podržati natjecatelje. U ovom smislu je važno sudjelovati. Podržimo i goste, pogotovo navijajmo i zadnji, a tu budemo pravi domaćini. I ja sam danas na Facebooku objavio. Pokažimo da je istinit i vjerodostojan ovaj novi popis i da nas ima 30.000. Dakle, ajde, neka bude što više barem gledatelja i navijača. Hvala na gostima. Dakle, ja, petak, 8.30. Duvanjska desetka, svi ste dobrodošli. Mogu hvala samo dodati, neka vas služi zdravlje i koljena izglobavite. Hvala. Hvala vam na dolasku još jednom. Pozdrav svim gledateljima. A mi, naši dragi gledatelji, idemo dalje. Još malo sportskih minuta. Sjedi nam jedan prilog. Krv, znoj, suze, ragbi, beach fest. Kako si ti to najavio? Ne, nije tako dramatično. Jedan lijevi prilog nam slijedi o ragbi u nastavku. Na obalama Buškog jezera protekle je nedjelje održan Beach Rugby Fest na kojem je nastupilo 8 ekipa iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Znači, ove godine imamo 8 ekipa iz regiona koji su tu došli da se s nama druže, da se odigra turnir, da se zabavljamo. Evo, lijepo je vrijeme, turnir je uspješan. Pobjednici turnira su momci iz ekipe Sinj koji su u finalu bili bolji od Čelika. Kako su nam kazali netom prije početka utakmice, sve osim pobjede smatraju neuspjehom. U Tomislavgradu smo već 6. godinu za redom, došli smo u finale i nadam se da ćemo osvojiti, sve osim toga je neuspjeh. O turniru koji organiziraju ragbi klub iz Tomislavgrada i udruga građana Dobri ljudi imaju samo riječi hvale. Došli smo u sastavu od 5 ragbijaša, 4 nogometaša, 1 rukometaš, 1 bauštelac i 1 konobar. Ovdje je najbolji turnir u Hrvatskoj po meni i u Bosni i u Srbiji i u okolici. I nadam se da ćemo dolaziti svake godine. Rugby Beach Festom zadovoljni su i drugoplasirani igrači Čelika. Ovo je neki događaj kojim se rugby klub Čelik i igrači posebno raduju i uživaju zaista i u ovoj predivnoj prirodi, ovoj ljepoti i vodi, ovom jezeru, suncu i sve, kompletnom ambijentu pogotovo. Smo zahvalni što i zadovoljni što iz godine u godinu rugby klub Tomislav zaista ulaže velike napore da ovo bude istinski rugby događaj, jedan rugby day. Vjerujte mi da ovakav događaj nema daleko u Evropi. Domaćini su osvojili 3. mjesto, a za sve sudionike i posjetitelje pripremili su i bogat revijalni dio. U revijalnom dijelu turnira između utakmica imamo nagradnu igru, precizno gađanje ragbi loptu Mickey Mouse-a, a nakon turnira je glazba DJ i već tradicionalni turnir u odbojici na pijesku. Iz svega navedenog vidimo da je Rugby Beach Fest i ove godine poslužio kao dobra zabava, ali i promocije sporta i turističke ponude Tomislavgradske općine. Evo nas natrag i nije bio strašan prilog o ragbiju. Idemo mi malo do pjesme dana. Mega popularni Massimo ima nešto novije izdanje. Pjesma se zove Ostani tu. Tako je. Ideja je rođena 2010. godine. Kant autor napisao Dalibor Prohaska. To mu je biti prva suradnja s Massimom, ali najavili su nastavak njihove suradnje. Pa da vidimo kako izgleda finalni proizvod ukomponiran sa spotom Massimo i Ostani tu. Sumnje su nekako tiše,
i vidi se zaklon od kiše. Ostani tu, pusti priče o tom što bi trebalo, moralo, bilo bi dobro, zar ne? Ostani tu na trenutak opet, da ne postoji vrijeme ni mjesto, i poljubi me. Uvijek će nekako biti usprkos dušama sitnim, unatoč jalu i jedu, nekako sve je u redu. Ostani tu, pusti priče o tom što bi trebalo, moralo, bilo bi dobro, zar ne? Ostani tu na trenutak opet, da ne postoji vrijeme ni mjesto, i zagrli me. Ostani tu, pusti priče o tom što bi trebalo, moralo, bilo bi dobro, zar ne? Ostani tu na trenutak opet, da ne postoji vrijeme. Nakon Masima idemo na još jedan glazbeni broj, na pjesmu Piši mi od grupe Drugi način, koju će izvesti članovi benda Afrodita koji su naši večerašnji gosti. Dugo nisam vidio svoj rodni kraj. Proljeće je sada i mene obuze sjeta. Ja ti pišem pismo, stari prijatelju moj. Daj mi reci što ima novo, sve mi reci o njoj. I da li još svirate noću pored rijeke? Sad je došlo lijepo vrijeme. Pjevate li one naše pjesme? Da li ponekad sretneš moju dragu? Je li još uvijek onako lijepa? Pita li za mene i da me čeka? Piši mi sve. Jutrom kad se budim često, tužan sam, noći su moje duge, pozdravi društvo i druge. Ja ti pišem pismo, stari
prijatelju moj. Daj mi reci što ima novo, sve mi reci stari moj. I da li još svirate noću pored rijeke, sad je došlo lijepo vrijeme. Pjevate li one naše pjesme, da li ponekad sretneš moju dragu? Je li još uvijek onako lijepa, pita li za mene i da li me čeka? Piši mi sve. I da li još svirate noću pored rijeke, sad je došlo lijepo vrijeme, pjevate li one naše pjesme? Da li ponekad sretneš moju dragu, je li još uvijek onako lijepa, pita li za mene i da li me čeka? Piši mi sve. Hvala još jednom. Bravo. Afroditi. A, dragi gledatelji, nakon glazbenog dijela, nakon mladog i perspektivnog momka Masima i Afrodite, idemo na kratki predah poruke naših smozora. Ufis požuri, Sanderom od Juri. Za svaki račun veći od 50 konvertibilnih maraka u prodajnom centru FIS u Mostaru učestvujete u velikoj nagradnoj igri sa bogatim nagradnim fondom i glavnom nagradom. Automobil Sandero Dacia. Veliko izvlačenje 13.8. Do tada u FIS požuri Sanderom od Juri. Vidimo se! Sa nepreglednih plantaža sunčanog Brazila za vas smo odabrali najbolji okus. Da uživate u društvu ili kada vam neko nedostaje. Kapljica dobrog okusa na početku ili na kraju dana. Jednostavno znate, samo je jedna prava. Kafe Brazil. Tomislav grad posljednjih mjeseci pretvorio se u pravi filmski grad. Snima se dugometražni film o Hajduku Mijatu Tomiću, a u glumačkim vodama okušali su se i mladi duvnjaci. A kako im ide, saznaćemo u idućim minutama. U studiju pozdravljam Maru Perić, scenaristicu filma. Dobro večer, dobro nam došli. Dobro večer. Dobro večer. Hvala na ponovnom pozivu u vašu emisiju. I mladog, perspektivnog glumca, Franu Bakovića. Dobro večer, Franu. Dobro nam došao. Hvala na prvom pozivu. Nadam se, ne zadnji. Nadam se također. Evo, Mare, recite nam, dakle, snimanje dugometražnog filma krenulo je u travnju. U kojoj ste fazi? Kako ide? Pa da, snimanje je krenulo u travnju. Mi smo jako zadovoljni snimanjem. Dobro ide, dobro napredujemo. Međutim, ima još velika količina posla, ogromna. Ogroman je to projekat. Zahtijeva i ogroman broj ljudi i ogroman broj ljudi koji nam pomažu i veliku količinu novca i vremena i svega skupa. Ali eto, Bogu hvala, mi smo sad zase zadovoljni. Nekako se čini da je film zaista dobio veliku pozornost. Malo ljudi koji ne znaju za ovaj film o Mijatu Tomiću, odmah kada su krenuli priče da se snima, svakom je bilo zanimljivo pa što se to snima, kako je došlo do Mijata Tomića. Jel vas ljudi često pitaju ovako, jel vas zovu sa strane, u kojoj fazi je film, kad će biti? I sve ostale detalje. Pa da, vjerujte, pitaju svi, zovu svi. Ja više ne znam za koliko portala radi. Ja sam davala intervju. Bolje je to postalo sastavni dio posla. Vjerojatno zbog toga, samim tim da se snima film u ovim krajevima, to je privuklo pažnju ljudi. Druga stvar je sam lik o kojem radimo film. Jer ipak Mijat Tomić je posebna povijesna ličnost. I ljudi su oduševljeni uopće samom idejom i samim likom. Dobro. Evo, Frano, kaži mi, kako je tebe u ovim glumačkim vodama? Pa zanimljivo. Svaki put na setu bude nešto nepredvidivo. Sviđa mi se prije svega što je priroda, što je fina ekipa. Nije nikada sad, uvijek se nađe pa šaljivđija koji opuste, tako da razbiju tremu. Kako je došlo do suradnje između tebe i studija Perić?
Pa jedno poslopodne došao u kuću, govori mama ili sestra, ne znam, ne sjećam se ko je točno. Kaže, svidio prijave za Mijatu Tomića, za glumu i onda rekao, idem se prijaviti, javio se na Facebooku Mare Perić i tako je to počelo. A od uvijek sam ono volio glumu u srednjoj i osnovnoj vrtiću. Samo nije isto bilo, vrtić sam glumio tetama, tako da me uzijel uza se u osnovnoj nekoj sitnoj predstavi. U srednjoj sam s Framom glumio tu par predstava. Tako da, a Mijat Tomić mi je maltene bio uzor kad sam bio u osnovnoj školi. To je ono prva lektira koju sam rekordno vremenu pročitao. Prije bi se odužilo na dva tjedna, ovo je bilo ono u tri dana. Djeca više čitati u školi. Znači niste onako padobranski uletjeli u glumu, bilo nekih pokušaja? Bila je vertira prije kroz dugi niz godina. Tako da, mislim, volim to, uživam i još svjestan sam toga da je to baš jedan povijesni značajan lik za hrvatski narod i za čenicu za dunjski kraj. Onda mi još draže i još više se potrudim da bolje to ispane. Tako da. Da. Mi ćemo nastaviti svakako ovaj razgovor. Ponovno se uključujemo u Tomislavgrad. Naša Maja Pašalić ima raspjevane i rasplesane goste, ako se ne varam. Tako je, Ana. Naravno da imam, ali čućemo ih nešto kasnije. Evo, mi smo i dalje u ozračju Dana Svetog Nikole Tavelića. Trenutačno smo ovdje u Tomislavgradu ispred Franjevačkog samostana. U našim krajevima često znamo čuti u naše vrijeme nije bilo tako ili nekada je bilo drugačije. A upravo to zadaća je, odnosno očuvanje tradicije i običaja starih, zadaća je kulturno-umjetničkog društva i Sarajlija pokraj Tomislavgrada. Sa mnom je trenutačno i predsjednik, gospodin Ante Sladoja, koji će nam reći nešto više. Dobro večer. Dobro večer, lijep pozdrav gledateljima naše TV. Sutra se ovdje u Tomislavgradu održava večer folklora i tradicijskih običaja. Pa recite nam nešto više. Pa evo, ove godine nas Kulturno-umjetničko društvo Sarajlije zapravo čast da budemo domaćini smotre folklora koja se svake godine uoči Dana Nikole Tavelića održava ovdje u Tomislavgradu. Naše društvo uz društvo Fraj Mjakčović iz Kongore kao domaćin. Ove godine smo pozvali društva iz Hrvatske, Makedonije i društvo iz jedno domaće društvo ovdje iz Hercegovine. Tako da smo ove godine pripremili jedan zanimljiv i bogat program. Smotra folklora počinje mimohodom gradskim ulicama od osnovne škole Ivana Mažuranića kroz grad u 19.30 sati, a sama smotra počinje u 20 sati. Hvala vam na razgovoru. A sada ćemo iskoristiti priliku da uživo čujemo izvedbu ženske gange i muškog bećarca od Kulturno-umjetničkog društva Sarajlije. Majo, hvala i članovima Kulturno-umjetničkog društva iz Sarajlija. Čućemo ih ponovno nešto kasnije, evo mora Marko kazati. A složit će se sa mnom, vjerujem i Mara i Frano, kako je divno vidjeti ovu našu crku. Baš se veselim Taveliću u nedjelju, tako? Definitivno. Dobro, nastavit ćemo mi o filmu. Mare, kažite nam kako je na setu, evo, je li naporno? Koje su scene bile najteže? Pa naporno je, o tome uopće nema dileme, ali evo. Frano je već rekao da je zabavno, uvijek se tu nađe neko ko onako malo krene sa šalama, malo izvrće scenarij. Konkretno to je najčešće Damir Beljo, onako sve nas opusti i onda to puno lakše ide. Ha, scene su sve teške. Ne mogu ja tu reći da je nešto lakše, nešto teže. U biti mi smo krenuli s najtežima, to je bilo to hodanje po planinama. Sam, ne znam, već 4-5 puta smo se penjali na Vran, jednom na Čvrsnicu. To je naporno. Ja osobno volim planinariti, meni to odgovara, ali masa ljudi ne voli. Doslovce se slome, meni ih stvarno bude žao kad se vraćamo kući, kad vidite da neko hoda
četveronoške praktički, ali budemo zadovoljni na kraju ako je se trud isplatio, evo, isplatio je se svaki put. Ko vas ovako savjetuje što se tiče te filmske produkcije? Ili to sve pa vaša gledajte, ideja? Ima tu zaista puno detalja da jedan filmski uradak ispadne kako treba. Da, da, ima stvarno puno detalja. Pa vjerujte, većinu toga smo suprug i ja sami. Bilo je tu puno savjetovanja prije samog početka, znači sa ljudima od kostimografije pa do scenarija, pisanja scenarija, knjige snimanja, svega drugog. Evo, ja sam već Ani spominjala, ja sam surađivala s puno online škola, čak direktno u Hollywoodu, slala sam uratke, tako da ono, mogu reći kad sam dobila zeleno svjetlo, onda smo krenuli raditi film. Jasno. I je li Goran Grgić, evo možda to Frano će mi bolje kazati, dao savjet, on isto glumio u ovom filmu, odnosno glumi. Je li dao savjet mlađim kolegama? Do sada nismo imali susreta s njim, on se tek kasnije javlja. Tako da nismo imali prilike poznati se ni primiti nikakav savjet, ali nadam se da će biti korisni. Da, a kako se Damir Beljo, kako se Damir Beljo snašao u glumačkim vodama? Pa vjerujte kao da je rođen za kameru. Mislim, sigurno on je navikao raditi svoj posao, da ga uvijek snimaju, da mora davati intervjue, pričati, ali on je stvarno, ajmo reći, savršen. Uvijek je dobro raspoložen, uvijek se zeza, uvijek dođe na vrijeme, maksimalno sudjeluje, stvarno ono, kako je god dobri duh filma, jer Mali Marijan je dobri duh filma, tako je dobri duh i nas samih cijelog seta. Mislim da nismo pričali o rasporedu uloga. Nismo, tako je. Nismo pričali o rasporedu uloga. Frano, vi glumite u filmu točno koga? Hajduk Rade Pletikosa. Aha, da mi kaže ministar obrane zato što ima najbolje oružje, pušku. Ministar obrane, odmah uz Malog Marijana. Da, da, da. A Mali Marijan je kakva uloga točno u filmu? Mali Marijan je u biti sin od sestre Mijata Tomića, znači koji je uvijek, apsolutno uvijek bio uz njega, koji je čuvao leđa njemu, a samim tim je Mijata Tomić i čuvao njega. Tako da ono, po predaji je on bio znači i najveseliji, najmlađi, najjači, najsposobniji. Onako, voljele su ga djevojke, bio je zavodnik, bio je veseljak, tako da ono, da je se Damir dobro uklopio u tu ulogu. Frano je spomenuo pušku malo prije. Zanima me gdje ste našli sve te rekvizite? Rekvizite su nam posudili iz našeg Franjevačkog muzeja. Evo ovom prilikom stvarno hvala gospodinu velečasnom u biti, našem gvardijanu Anti Pranjiću. Sve nam je stavio na raspolaganje, od odjeće do oružja, do svih potrebnih rekvizita, osim znači stvari koje su ono, u izložbenom prostoru. Tako da ono, dobro smo se tu pokrili, ostali dio smo sašili. Evo, ovom prilikom hvala i gospođi Razi, krojačkom salonu Trend. Stvarno onaj je majstor svoga posla. Ja samo kažem natuknice šta bi mi željeli, šta bi htjeli, ona to vrhunski realizira. Kada smo prošle godine imali radijski razgovor, mislim da smo pričali o tome koliko je film plod mašte, a koliko je možda nekih starih podataka, koliko ste tu dali sebi mašti na volju. Pa gledajte, Mijat Tomić je lik o kojem je u Duvnu i u cijeloj Hercegovini, mogu reći od malog djeteta, evo i lektira se spominje, pa do onih starih ljudi apsolutno zna pa svak sve. Ako ništa, ono, djeca su čula i postoji to nekakvo junaštvo o kojem svi maštaju. Tako da ono, smo se najviše tu oslonili na usmenu predaju. Svi smo mi čuli od svojih djedova te priče, pradjedova, susjeda. Druga stvar, postoje pisani dokumenti koji se čuvaju u Firenci u muzeju. Prijepis tih svih pisanih dokumenata je u Zaostrogu muzeju. Tako da smo se mi poslužili i s njima. Ima njegovo čuveno pismo Omerag i zapovjedniku Imotskoga. Znači pravi povijesni film. Pravi povijesni film i naravno uz dobru maštu, uz dobre kadrove da se to pretoči na filmsko platno, da je znači mladim ljudima zanimljivo i poučno. Da, to da bude zanimljivo. Mare, zanima me, evo prije mjesec dana čini mi se da je bila projekcija onog kratkometražnog filma u Mostaru, ranije je bila u Zagrebu. Kakve su reakcije bile? Pa reakcije su odlične. Ja se svaki put na nova iznenadim. Ono, kažem, kad smo bili u Zagrebu, to je bilo u udruzi Duvnjaka Zagreb i ono, logički očekiva da će naši ljudi s oduševljenjem to prihvatiti. Ali evo ovdje u Mostaru bio je vrlo mali broj Duvnjaka. To su znači bili sve ljudi tu koji žive i bilo je puno u Kosači. Stvarno mogu. To je čak jedini put kad me je bila trema, onako kad sam vidjela koliko ima ljudi, a da ja doslovce nikoga ne znam. Duvnjaka ima svugdje po svijetu, pa će oni film prezentirati, ja se nadam, i na drugim kontinentima. Tako je, Marko. Dobro, evo, Frano, zanima me, ti si student prava. Dobar, uspješan student, moram to kazati. Evo, kako uspjevaš uskladiti obveze?
Pa uz dobar trud i volju sve se stigne. Nekako sam svestran, tako da volim da mi ima na svim poljima da se ostvarim u svakom području. Tako sam bio i sa mojim kolegama iz AK Pulsa, pa se i napustim godina i pol. Ali sam se zato aktivirao na drugom području, recimo planarenje, gluma, sport, tako da. Kad spomenuo već planinarenje, i planinari su vam bili, ako sam dobro shvatila, njih isto zanima, nekoliko puta su bili na setu, čak i na setu bio i premijer Fadlan Novalić. Što kažu oni? Pa planinari su svaki put oduševljeni samim tim da se snima na njihovom terenu. Recimo tada kad smo sreli premijera Novalića, išli smo snimat na planinu Čvrsnicu, Hajdučka vrata, na 2000 metara. Planinarsko društvo naše Orlova Stina nam je iznijelo dobar dio opreme, oružja, to je jako teško, treba gore ponijeti i hranu i vodu i sve drugo i kostimografiju. I premijer Novalić se tu zatekao sa svojim planinarskim društvom i onako usput ko šta kako, shvatio je da se radi o filmu o kojem je već, ne znam, bar je tako rekao, par puta čitao i bio je ono oduševljen, ostao je cijelo vrijeme gledao set i evo, obećao nam je pomoć, pa sad vidjet ćemo. Vidjet ćemo. Nadamo se da će biti tako. Da, političari. Dobro, evo mi smo stigli do kraja ovog večerašnjeg razgovora. Vama puno hvala na dolasku iz Tomislavgrada. Hvala vam. Želimo vam puno uspjeha s filmom. Evo, s filmom Neistrpljenjem iščekujemo premijeru, moram kazati. Drago nam je čuti. Hvala vama još jednom. A mi idemo na još jedan glazbeni broj. Roki Skoču, što ćemo sad čuti? Čućemo od Rade Šerbeđije i Kemala Montena duet I u tvome srcu. Odlično, obožavam tu pjesmu. Izvolite. Hvala. Zna li ovdje iko sreću pisati, je li neko čuo za ljubav danas? Možda je važnije znati brisati ono što je davno ostalo iza nas. Ne mogu se sjetit svoje prve pjesme, poljubac na dragih lica. Nema ni tebe, ni stare česme, ne sjećam se mora, ne sjećam se pisa. Ništa nije kao što je bilo, al će ipak jednom biti. Znam, nema leta s jednim krilom, treba vrijeme da nam spojniti. Ni u tvome srcu ljeta više nema, o tvojoj kosi ne mogu biti sol. Obala je pusta i bura se sprema, jer nas je vrijeme odnjelo. Zna li ovdje iko sreću pisati, je li neko čuo za ljubav danas? Možda je važnije znati brisati ono što je davno ostalo iza nas. Ne mogu se sjetit svoje prve pjesme, no ljubac za dragih lica. Nema ni tebe, ni stare česme, ne sjećam se mora, ne sjećam se tica. Ništa nije kao što je bilo, al će ipak jednom biti. Znam, nema leta s jednim krilom, treba vrijeme da nam spojniti. Ni u tvome srcu ljeta više nema, o tvojoj kosi ne mogu biti sol. Obala je pusta i bura se sprema, jer nas je vrijeme odnijelo. Ni u tvome srcu ljeta više nema, o tvojoj kosi ne mogu biti sol. Obala je pusta i bura se sprema, samo je vino ostalo, samo je vino ostalo.
Još jedan pljesak. Idemo i dalje s emisijom. U subotu je u gradskoj športskoj dvorani u Tomislavgradu održan izbor za najljepšu Hrvaticu u narodnoj nošnji. A kao što ste imali priliku vidjeti u našem programu, najljepšom je proglašena Talijanka Cindy Šoštarić. A nas je zapravo ovaj događaj potaknuo da odemo do Karmela Svetog Ilije na Buškom jezeru, na kojem se nalazi jedinstvena zbirka tradicijske nošnje i nakita. Pogledajmo prilog. U duhovnom centru Karmel Svetog Ilije, smještenom na području općine Tomislavgrad, nalazi se jedinstvena etnografska zbirka nošnji nakita Hrvata iz BiH, koju godinama prikuplja otac Zvonko Martić, veliki zaljubljenik u tradicijsku kulturu. Sve je krenulo zapravo dok sam ja bio župnik u Bogošću Čemernom. Trebalo je za potrebe tadašnjih tri člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, za njihove žene, radile su lutke koje su bile nekako promidžba, ja se sad više točno ne sjećam, to bile su tri lutke kao za vrtić za sve tri naroda u narodnim nošnjama i trebalo je napraviti jednu reviju u kojoj bi svaki narod pokazao po tri nošnje, svoje tri nošnje koje će predstaviti ta etnografiju ili tradicijsku kulturu naroda iz koga dolaze. I tad se ispostavilo da Hrvati u Bosni i Hercegovini nemaju ni jedne institucije u kojoj čuvaju ili mogu, iz koje mogu izaći tri nošnje iz različitih krajeva. Kako sam ja bio već u Posavini kapelan, nabavio nošnje iz svog rodnog kraja iz Dervente, tada nabavio nošnje iz Čemerna i uz pomoć Tomislava Miličevića iz Velike Gorice dobio sam nošnje iz Hercegovine, tako da su tada prikazane te tri nošnje na toj reviji. U zbirci se nalaze cjelovite nošnje Hrvata iz cijele BiH, ali i Srba i Bošnjaka. Ovo je jedan dio nošnji nakita koje smo mi izložili. U pravilu svake 3-4 godine mijenjamo izložbu. Prije ove izložbe u kojoj su izložene 12 tipskih nošnji i nakita Hrvata, Srba i Bošnjaka u Bosni i Hercegovini. Prije bila ovdje izložba nakita Hrvata Bosne i Hercegovine. I to je jedan onaj dio iz naše zbirke koja ima danas preko 140 kompleta nošnji i uz nju se trudimo imati pripadajući nakit. Naravno, to su poslovi koji su dugogodišnji i višegodišnji. Prostor u Karmelu Svetog Ilije nije dovoljan da bi se izložila sva ljepota tradicijske nošnje i nakita. Za sada imamo jedan prostor koji je depo, u depovu u kome to čuvamo. Međutim, naravno, za izlaganje, naravno da nema ni govora, niti predviđeno, evo, ova je prostorija prilagođena tome i onda se tako trudimo u određenim vremenskim razdobljima promijeniti izložbu, pokazati nešto drugo ljudima zanimljivo. U zbirci se nalazi nošnja iz Ivanske kod Banja Luke, koja je 2004. godine u Kini, među 60 nošnji iz cijeloga svijeta, proglašena najljepšom. Mi imamo tu potvrdu da imamo najljepšu nošnju na svijetu. 2004. godine na izboru za top model svijeta tadašnja predstavnica Bosne i Hercegovine nosila nošnju iz Ivanske kod Banja Luke i ona je od tada u konkurenciji 60 nošnji iz cijelog svijeta dobila nagradu kao najljepša nošnja na svijetu. Iako je nošnja iz Ivanske proglašena najljepšom, ocu Zvonki sve su nošnje jednako lijepe. Koja je meni najdraža? Pa, ne znam, meni su sve, u svaku od tih nošnji je neka priča, znate, ali ono, jedna mi je posebno, to je jedna muška nošnja iz Oštre Luke kod Orašija, u okolici Orašija. To je nošnja koju je jedan tada 20-godišnji mladić poželio imati tu jednu bogatašku nošnju. Teško bio bolestan, otac je njegov to skupio, kupio tu bogatašku nošnju. On je rekao ocu da želi samo jednom tako obučen otići u crkvu i jednom je obuko, više nikad nije obučena. Žena njegovoga brata je nama darovala tu nošnju. Prema riječima oca Zvonke Martića, etnografska zbirka nošnji nakita nerijetko izazove oduševljenje kod posjetitelja. Gosti kad dođu, kad požele vidjeti, mi im otvorimo, pokažemo, reknemo što žele, tako onako malo se iznenade, pogotovo gosti iz inozemstva, da imaju legende i na engleskom jeziku, ali evo, trudimo se tako da bude što prilagodljivije za današnje ljude koji su mobilni u cijelom svijetu. Lijepo je vidjeti da, kad već nema nadležnih institucija, tradicijska baština može živjeti zahvaljujući entuzijazmu pojedinca. A ovom čuvaru narodnog blaga želimo puno uspjeha da i dalje cijelom svijetu kroz nošnje i nakit prezentira našu ponosnu povijest.
Tako je, ponosna povijest, a mi idemo i još malo do Tomislavgrada, do naše kolegice Anite koja je na terenu, da vidimo što se to zanimljivo događa, ko su gosti ovoga puta. Anita, li se čujemo? Pa evo, Marko, čujemo se, Marko. Ja se trenutno nalazim u Tomislavgradskoj bazilici, najljepšoj duvanjki, kako su mi kazali, u društvu jedne predivne dame, jedne dame koja je spojila najizgledne spojevo, medicinu i glazbu. Dobra vam večer. Dobra večer i pozdrav svima. Evo, vi ste večeras ovdje održali jedan koncert u sklopu Dana Nikole Tavelića, pa evo, kažete nam kako je koncert protekao. Koncert je uistinu protekao stvarno predivno. Jako sam pod emotivnim dojmom. Prije koncerta, što sam morala spomenuti, odvijala se radionica za pjevače sve dobi i svih žanrova, te stoga smo na kraju bili pozvali i dvoje pjevača kao moje male drage goste. Smatram da je koncert zaista bio jako, jako lijep. Predstavila sam se dijelima Giuseppe Verdija, Mozarta, hrvatskog kompozitora Ivana Plemenitog Zajca, Schubertom i na kraju sam otpjevala duet Panis Angelicus sa tomislavgradskim baritonom Ivanom Sušilovićem, koji je također naš zborovođa. Vi ste rođeni u Australiji, medicinski fakultet ste završili u Splitu, pa evo, živjeti na te dvije relacije kako je bilo, a korijene vučete također ovdje iz ovoga tomislavgradskog kraja, kako je bilo nastupiti pred ovom publikom? Bilo mi je uistinu jedno veliko, veliko zadovoljstvo. Prvi put sam imala priliku predstaviti se tomislavgradskoj publici, te naravno, impresije su mi zaista prekrasne. Ne mogu opisati osjećaj kojim sam preplavljena. Otkud ta ljubav prema medicini, ali i prema glazbi? Kada ste u biti evo, shvatili da se želite baviti jednim i drugim? Bilo je to jedno, to je pitanje koje vrlo često mi se postavlja, ali to datira od moje pete godine. Kada sam bila pred svojim roditeljima izjavila, majko i oče, ja ću pjevat, ali ja ću i liječiti. I naravno, to je cijeli jedan razvojni proces od posljednjih 25 godina koji je uslijedio, ako ne i više. I to je jedan baš ono Božji dar, ali kako bih rekla, velika i teška odgovorna misija, ali koja vas ispunjava. Koliko god postoji prepreka i teškoća, nas to ispunjava jer ih uspješno savladavamo i borimo se i nastojimo dati ljepotu ovom svijetu koji je danas u jednoj velikoj, kako moralno, tako i duhovnoj krizi. Ne kaže se džaba da glazba liječi na neki način. Vi ste spojili te dvije zanimljive karijere. Vratili ste se iz Australije. Zašto ste se na to odlučili? Odlučila sam se vratiti tamo gdje pripadam, u svoj dom. Svakako. Hvala vam lijepa na razgovor i želim vam puno sreće u oba dvije karijere. Hvala vama od srca i pozdravljam vas sve. Evo, dragi gledatelji, bila je ovo gospođa Helena Mamić, koja je, evo, za one gledatelje koji se tek sada uključili, operna pjevačica i liječnica koja je večeras ovdje prije nekih pola sata upravo završila koncert koji je upriličen u sklopu Dana Svetoga Nikole Tavelića. Ana? Hvala ti, Anita. Hvala naravno i gospođi Mamić. Bilo je divno čuti ovo kako je rekla zašto je se vratila iz tako Australije. Baš lijepo. Baš lijepi smirujući prizor. Tako je, tako je, totalno, da. A mi u idućim minutama razgovaramo malo o modi. Tomislavgrad se može pohvaliti zanimljivim brendom Mašeri koji se sastoji od predivnih i unikatnih torbica. Iza svega stoji jedna dama koju pozdravljam u studiju. Ona je Marijana Dukić. Dobro večer, dobro nam došli. Dobro večer. Dobro večer i s moje strane. Dobro večer. Pozdrav vama i svim gledaocima naše TV. Marijana, kako ste se odlučili baviti dizajniranjem torbica? Kako je sve krenulo? Pa, ljubav prema modi i dizajnu je odavno zastupljena u mom životu, a opredijelila sam se prije nekih godinu i pol dana za izradu torbica.
Dobro, vi ste donijeli ovdje, naši gledatelji mogu vidjeti ove ljepotice, ja ću ih tako nazvati. Mogu se i uključiti u emisiju, dijelimo ovu divnu crnu torbicu. Sve što trebaju je nazvati 036-382-220. Tako, nema nikakvog pitanja, nema ništa. Evo, tko prvi nazove, a dotad je ja čuvam ovdje. A također traje još nagradna igra naših sponzora Hercegovačke pivovare. Predviđajte rezultat utakmice Portugal Veles. Imali smo 3 poziva, otvorene su linije i dalje. Broj telefona ćete vidjeti na ekranu, isti kao i za torbice. Pa, što vam je bliže, ili torbice ili nogomet. Dobro, evo Marijana, recite mi po čemu je brend dobio ime Mašeri, baš lijepo zvuči. Pa Mašeri u prevodu znači moja draga, pošto je meni isključivo najljepši modni dodatak ta torbica, pa je po tome tako dobila ime, moja draga. Lijepo, evo imamo već jedan poziv. Dobro večer. Dobro večer. Tko je s nama? Arijana iz Mostara. Arijana, jeste vi za nagradnu igru Hercegovačkog piva, pretpostavljam? Ne, za torbicu. Dobro, ostavite vi vaše podatke u režiji. Hvala vam puno na pozivu. Hoću, hvala Bog. Evo, gdje nabavljate materijale, vidim? Zanimljiv izbor. Možemo malo pokazati prema kamere da gledatelji vide kako je se točno. Pa većinom su to materijali iz BiH. Nešto visoko, nešto bugojno, metale i galanteriju, nešto u Zagrebu. A uglavnom je to u nas, tu u BiH. Uglavnom domaće sve? Domaće je sve. Lijepo. Lijepo. Koji je model najtraženiji od ovih? Pa ja bih rekla sad trenutno je ovaj bucket bag, ova vrećasta torba koja je jako praktična i sve u njoj stane. Ja može li sve uvijek stati ženama? Može. I ja sam kod sport bili svašta stane. I ja sam. I to je ovaj klasični crni model, kao što je ova. Ono, za izlaske, klasika. I... Koliko vam je vremena potrebno da izradite? Pa, to zavisi od modela i od izvedbe. Otprilike nekih 3-4 sata mi treba za... Samo, ja sam mislila da to puno duže. Nije. I koja je vama najdraža? Možemo li izdvojiti uopće neku? Pa ja u toku izrade ja se u svaku zaljubim, tako da se ja teško rastajem od njih, ali eto, drago mi je vidjeti torbu na svoju i srce mi je ko kuća kad vidim na nekome svoju torbu. Ali ja volim ove, znači ove velike koje sve... I što najčešće traže vaše klijentice? Pa mislim da su to sad ovi, ovo, biti ovo modela koje sam ovdje ponudila, da su praktične, da su ovo čvrste, da se ne mijenjaju svoj oblik. I ono da su unikatne, ono najbitnije, ono vole da su unikatne. Znači, kad ona ima jednu torbu, ne bi željela da istu tako negdje u gradu vidi da još je neko nosi. Evo, ja nisam na domaćem terenu s ovom temom, ali zanima me va unikatnost. Znači, netko može po naručbi dobiti od vas torbu kako želi. Može. Ja se držim tih svojih modela, prilike, ali ne radim... Znači, jednu sam napravila, eventualno to su dva modela te torbe i... Jasno. Nema više. Ne može više. Može se nekad, evo sad ovaj, može u drugoj boji, a sad ta crna više. Danas imamo prevelike mobitele, toliko nekih stvari kod sebe. Ima li modela za muškarce? Evo, za Marke jednu napraviti. Jednostavni, mali. Pa mislim da i muškarci zaslužuju ovaj lijepu torbu i da je došlo to vrijeme više da... Jednostavno je ta praktičnost, jer sve stavite na jedno mjesto i uvijek je pri ruci, nema nigdje po stolu i mislim da i oni zaslužuju lijepu torbu. Eto, dobro. Nadam se da ćemo dobiti jedan model onako pravi, muževni. Nadam se, ja, Mark. Evo ja ću ti kupiti. Dobro, mi ćemo sad predahnuti ponovno uz naše večerašnje glazbene goste, Skoču i Rokija. Žuta ruža, ako se ne varam. Bebek, ili tako? Bebek. Može, izvolite. Miruj, miruj, srce ti, suzo nemoj padati, palo i nje po nama, vjetri hladni s Dunava. Miruj, miruj, zauvijek, onda ne čuje, Bog je
sada opila žuta ruža z Dunava. Neću, neću zoru prespavati, neću, neću dragu prežaliti, o neću, samo da još jednom čujem ja tamburaše s Dunava. Miru, miru, srce ti, suzo nemoj padati, kog je sada opila žuta ruža s Dunava. Neću, neću zoru prespavati, neću, neću dragu prežaliti, o neću, samo da još jednom čujem ja tamburaše s Dunava. Neću, neću dragu prežaliti, o neću, pa neću dragu prežaliti, o neću, samo da još jednom čujem ja tamburaše s Dunava. Hvala vam, ovo je odlično. Također bilo odlično. Marijana, vi isto volite ovu pjesmu, da, vidim ja, pjevušili ste. Sve pjesme Željka Bebeka, ovu pogotovo. Dobro, Željko Bebek ima nekakve veze s ovim vašim torbicama. Da, tak? Da, njemu sam prvu mušku torbicu napravila. Kako je bilo? Pa njemu se jako svidla. Ja, on sam za se kaže da se veže za pojedine stvari na koje se on navikne, ali eto, brzo je se navikao na tu moju torbicu i rado je nosi. Dobro. Mene zanima kako izgleda vaš radni kutak, evo. Pa to vam je jedan skromni prostor u mojoj kući koji ja s Miljem zovem La Garaž, jer se nalazi u garaži gdje se nalaze te namjenske mašine i radni stol, materijali, krojevi i tako. Jeste li sami, imate li asistenticu? Još sam sama, ali stižem još sve. Kako? Ali pored djece, čak imate i unučicu. I unuku da. Imam, da. Ne bi se rekla, ali imate unuku. Hvala. Pa dosta sam se posvetila baš zato što su sad svi odrasli, udali se, oženili se, ne traže toliko prostora za sebe, tako da sam ja sad našla sebi to i... Lijepo, i uživate u tome. Uživam u tome, stvarno volim to što radim, to... I mislim da se to i vidi u tim torbicama. Evo, kada ste krenuli već u izradu torbica, zanima me kako ste promovirali to iz početka i kako danas? Kako ste radili na tome da ljudi saznaju da vi radite zanimljive torbice? Pa tu je najviše kumovao Facebook. Mislim, to je neizbježni Facebook. Neizbježni Facebook, jer s tim sam krenula i tako smo kontakti poznatih i općenito ljudi, tako da je se to najviše putem tim. A i sada, najviše naručbe dobivam putem Facebooka. Imate li prodajna mjesta možda neka? Jel planirate? Pa, imam ja ponuda, ali strah me da izgubim tu svoju unikatnost. Držim to pod nekim zvonom one skromnosti. Ono koliko ja mogu odraditi, odradim. Ne želim se zatrpavati, da se tu izgubi kvaliteta i originalnost, tako da to sve još je... sama jajca. Evo, primjerice, netko iz Mostara naruči torbicu kod vas. Kako ona dođe do njega? Pa, odem na kavu u Mostar i dostavim torbu. Tamo vam dobro dođe, da vam prošetate i to je to. Odlično. Dobro, vi sudjelujete na sajmovima kreativaca često. Da, evo, čak i ovdje u Mostaru. Ja sam i članica jedne mostarske ovdje, moj zlatni ruk, kojim ovom puta i pozdravljam. Često imamo druženja, izlaganja i
super. Jako su mi i oni puno pomogli u tome svemu. Na koji način, evo? Pa eto, tako, dolazite u doticaj sa kupcima i sa... Tako se to, razmijenju se brojevi, kontakti, jednostavno jedno s drugim. To tako ide. Sudjelovali ste, ako se ne varam, na Nivea Fashion Weeku, jeste li? Da, to je bio baš vrhunac za to kratko vrijeme koje sam ja i radim i mislim... To je u Zagrebu ili tako? Nije, u Sarajevu je to. Sarajevo, da. I mislim da je to manifestacija svjetskih razmjera. Ono, baš je to nešto i organizacija i doček i prezentacija, sve to na nivou. Za mene bilo i za moje ego. Dobro, evo, za kraj planovi nekakvi za budućnost. Hoćete li možda sudjelovati na nekim revijama? Evo i u Zagrebu, što Marko? Pa bila sam ja i na manifestacijama u Zagrebu i na televiziji. Sada imam jednu reviju Opuzenu. To jedno s drugim tako, ne znam. A planovi, pitaju za muškarce, tu bi proširila i segment za muške torbe da izrađujem. Pa mislim i koji odjevni predmet, tako da... Samo nek bude praktična. Praktično, pa to se i vidi. Ja volim tu praktičnost. Muškarci su i praktični, nisu oni ko žene. Marijana, hvala vam puno na dolasku u ovu emisiju. Hvala vam evo što ste donijeli ove torbice i što ste podijelili torbicu našoj gledateljici. Želim vam puno uspjeha u budućem radu. Hvala lijepo. Također s moje strane. Hvala lijepo. Pozdrav. Mi ćemo se uključiti još jednom u Tomislav Grad. Naša Maja je u društvu Kulturno-umjetničkog društva Sarajlije. Ana, mi još uvijek čuvamo tradiciju našeg duvanjskog kraja uz kulturno-umjetničko društvo Sarajlije. Poslušajmo pjesme uz Tepsiju. Kad si mala, jedan pogled mili jedan. Hvala našoj Maji, hvala i Aniti koji su se javljali večeras iz Tomislav Grada i svim njihovim sugovornicima. Dragi gledatelji, hvala i vama na pažnji. Nadam se da ste uživali u večerašnjoj emisiji, da smo vam malo približili ovu zanimljivu manifestaciju Dane Svetog Nikole Tavelića. I Tomislav Grada, tako je, Marko. Gledajte nas ponovno sutra od 20 sati. Od 20 sati kolegica Suzana i moja malenkost. Evo, vidjeli smo zaista svaki hercegovački grad, mjesto ima i lijepu glazbu i lijepe običaje. Što vi sutra pripremate malo onako?
Sutra pripremamo, dragi naši gledatelji, smilje. Zaista neizbježna tema. Budite uz nas, govorit ćemo o smilju, o uzgoju, o samome smilju kao biljci i svemu što se veže uz tu čarobnu i, nadamo se, unosnu biljku. Nadamo se, tako je. Biće to sutra zanimljivo. Mi ćemo se oprostiti uz pjesmu Žena za sva vremena. Roki, to je grupa Gabriel. Nije Zdenka Kočiček. Nije Zdenka, da. Kolege Vukasa, onaj koji je prije pjevao u grupi Ekspres. To je stara pjesma. Ovom prilikom pozdravljam ga. Pridružujemo se. Evo čas ćemo pjevati ovu pjesmu. Može. Izvolite i hvala vam na dolasku i na ovim divnim izvedbama. Hvala najljepša. Idemo čuti zadnju pjesmu. Kasne sate, gradom kruže lopovi. Ne boj se, ja sam tu, na dnu ulice. Ova noć te vodi k meni, ne ostavljaj tragove. Plesala si ritam noći, ne pretvaraj se. O, sana sam tvoj žedan, ti si žena za sva vremena. O, sana sam tvoj žedan, ti si žena za sva vremena. I dok mi ruku daješ i krevet sa mnom dijeliš, o, sana sam tvoj žedan, ti si žena za sva vremena. Zapamti ovu jesen, srca nam se ljube. Zapleši ples na kiši i neka ti se dive. Ova noć te vodi k meni, ne ostavljaj tragove. Plesala si ritam noći, ne pretvaraj se. O, sana sam tvoj žedan, ti si žena za sva vremena. O, sana sam tvoj žedan, ti si žena za sva vremena. I kad mi ruku daješ i krevet sa mnom dijeliš, o, sana sam tvoj žedan, ti si žena za sva vremena. O, sana sam tvoj žedan, ti si žena za sva vremena. Hola. Hola.